Emisiju otvaramo s cjelovitim uređenjem jedne dječje sobe. U derutnom stanu u centru Zagreba promijenili smo apsolutno sve kako bismo dobili ugodnu i lijepu oazu za mladu vlasnicu. Pogledajte kako su tekli radovi. Uređenje sobe za djevojčicu u školske dobi naš je današnji zadatak. Sada derutni i dotrajali dio stana uskoro bi trebao zasjati u novom ruhu. On će odgovarati ukusu vlasnice, ali i ostatku stana. Kako je riječ o sobi za djevojčicu, važno je da prostor prilagodimo njenom uzrastu. Kako prostorija ima 20 kvadrata, ovdje imamo prostora napraviti ne samo spavaću sobu, već pravo malo carstvo. Smjestit ćemo krevet, puno prostora za pohranu stvari i odjeće, ali i radni stol te mjesto za razonodu. Kako bi sve to imalo smisla, prostor ćemo organizirati u nekoliko zona. Prostorijom će dominirati krevet s visokim uzglavljem, baš kao i ormari. Oni će biti skriveni iza kreveta u posebnoj po mjeri rađenoj zoni. Uz to izradit ćemo i radni kutak za mladu vlasnicu te puno dodatnog prostora za pohranu stvari. Cijelim stanom dominira kombinacija modernog i klasičnog stila, pa će nam ta tema biti prisutna i ovdje. Zidove ćemo uokviriti i ukrasiti zidnim i stropnim štukaturama jer imamo visoke zidove, a kombinirat ćemo ih s tapetama. Tako ćemo dobiti zanimljive zidove koji će odgovarati ostatku stana, ali opet dovoljno neutralni da odgovaraju ukusu mlade vlasnice, kako sada tako i u budućnosti kada se njezin ukus ipak bude mijenjao. Nakon što smo definirali tlocrt i budući izgled sobe, možemo početi s prvim radovima. Od prostorije ostaju samo goli zidovi, a sve ostalo tek trebamo napraviti. Priprema podova i zidova prvi su korak. Dok će zidove krasiti nježna tapeta i štukature, na pod nam dolazi parket Galeković u toploj, svjetloj nijansi. Dok traju grubi radovi, Mirjana je već definirala sve materijale. Zbog svestranosti i prilagodljivosti, ovog je puta odluka pala na Mediapan. Najvažniji element spavaće sobe svakako je krevet. Mirjana bira model Orlando Perfecta Dreams, koji može i ne mora imati uzglavlje. Kako će se posebno uzglavlje raditi prema njezinim nacrtima, ovaj je model idealan. Preostalo nam je tek nekoliko manjih stavki koje valja privesti kraju, a među njima su i utičnice i prekidači. Mirjana je odabrala Schneider Electric u dekoru koji će savršeno odgovarati zidovima. U projektu ove dječje sobe najbolje dolazi do izražaja svestranost i prednosti izrade namještaja po mjeri. Ovdje smo izradili garderobni ormar koji je ujedno i pregrada između garderobe i dječje sobe. Znači nismo morali raditi dodatne zidove, nego leđa ormara čine zidove. Ormar je izrađen od Mediapana, znači vrlo kvalitetnog materijala, gdje se glodanjem, frezanjem i onda lakiranjem u vrlo trendy mat boji dobio stvarno efekt visokovrijednog namještaja. Kod garderobe smo koristili na frontama ormara ogledalo i to ogledalo malo nijansirano, zatamnjeno, što je trenutačno jako veliki hit pri izradi namještaja, a ujedno smo korištenjem ogledala relativno usku i malu garderobu vizualno povećali. Preostaje nam još samo dekoriranje prostora. Nekoliko pomno odabranih gotovih komada namještaja, ukrasa, ali i osobnih stvari ključno je za finalni dojam prostorije. Kliznim vratima odvojili smo sobu od garderobe, a izradili smo isto klupicu za igračke koje ujedno služe i za sjedenje. To nam jamči prilagodljivost i dugovječnost prostora. Djevojčici su sada važne igračke, no već za koju godinu pašće u drugi plan. Zamijenit će ih knjige i drugi interesi. Kad uređujete sobu za svoje dijete, ma koliko godina ono imalo, važno je da slušate njihove želje i uvažite ih u nekoj mjeri. Napokon, oni su ti koji će ovdje boraviti, pa njihov ukus svakako uzmite u obzir. Osmislili smo pravo malo carstvo koje uz estetske zadovoljava i sve funkcionalne zahtjeve. Nadamo se da će mlada vlasnica još dugo uživati u svojoj novoj mirnoj oazi.